uključenje. Hvala ti, Milice, i tvoje sagovornici što si nas upoznala sa time koliko je važno da savladamo digitalne vještine. A ne postoji univerzalan recept kako da budemo uspješni roditelji. Roditeljstvo je nekada bilo jednostavno. Ako budemo dobri i poslušni, mogli smo da se igramo pola sata duže na polju. Danas roditelji za poslušnost odvode djecu u tržne centre kako bi im kupili igračku. Odnos prema djeci je također drugačiji. Sada je u trendu takozvano nježno roditeljstvo. Kada današnji roditelji pričaju o nekadašnjem vaspitanju, tadašnje principe nazivaju staromodnim. Moderno vrijeme nas uči kako biti nježan roditelj, pristupati sa empatijom i poznavati uzrast djeteta za postavljanje granica. Opet sa dozom nježnosti. Marina Cvijović, psihoterapeut, smatra da je ovakav tip roditeljstva u koraku sa vremenom u kome živimo. Moramo priznati da je u današnje vrijeme jako izazovno biti roditelj i ono što je negdje važno da kažemo da prosto za roditelje nije lako izabrati na koji način će vaspitavati dijete. Ono o čemu se danas to jest govori i što je jako prisutno u današnje vrijeme, to je taj trend nježnog roditeljstva koji se, da kažem, znatno razlikuje od onog tradicionalnog vaspitavanja djeteta koji se zasniva na kaznama i nagradama. Kako Cvijović objašnjava, ovaj tip roditeljstva zasniva se na slobodnoj volji i izborima umjesto na zahtjevima i pravilima koji roditelji nameću. Ovaj trend dolazi nam sa zapada, uslijed porasta porodičnog nasilja. Svakako da ukoliko vaspitavamo djecu na ovaj način, oni će izrasti kasnije u sigurne osobe koje će imati samopouzdanje. I prije svega ono što je važno je da će podjednako biti empatični i prosto puni razumijevanja kada koristimo ovaj stil vaspitanja. Što se tiče nedostataka, može se reći da je to, da kažem, najveći nedostatak, to jest izazov za roditelje zbog toga što oni moraju biti dosljedni u postavljanju tih granica i negdje to može biti izazov, tako da moraju biti dosljedni i istrajni u granicama koje postavljaju. Poznata scena u kojoj djeca razbacaju igračke po sobi, zatim tradicionalni roditelj kaže da dijete pokupi igračke, ukoliko to odbije, objašnjava mu da slijedi kazna. Nježan roditelj pokaže djetetu putem igre kako Zeki i Mede voze igračke nazad u korpu. Postavlja se pitanje gdje je to učenje o samostalnosti ako mi u svemu tome učestvujemo. Po mom mišljenju jako se dosta forsira u našem društvu i u prosto medijima. Dosta se priča o tom roditeljstvu, što sam ja i kroz moj rad mogla da primijetim da to dovodi do neke frustracije roditelja, s obzirom da, na primjer, nekad zbog tih svakodnevnih obaveza i zbog stresa na poslu, na primjer, ne mogu da ispune sva ova načela koja sam već navela u roditeljstvu, tako da onda oni zapitaju da li sam ja zaista dobar roditelj. Na pitanje kakve će biti buduće generacije djece koje odrastaju slobodno bez granica, pravile sistema, nagrade i kazne, Cvijović smatra da će biti mnogo više uravnoteženija i ekspresivnija. Pa ono što je važno je da svakako ovaj trend pokazao dobre rezultate, da prosto se pokazuje, znači da su ti rezultati koje kada vaspitavate djecu na ovaj način jako dobri, iz razloga što će kasnije da se, da kažem, dolaze te generacije koje će biti sigurnije u sebe, koje će razviti samopoštovanje i poštovanje prema drugim ljudima kada im objasnite zašto neka ponašanja prosto nisu u redu. Ali kao i u svemu, prosto je važno napraviti tu neku granicu i balans kao i u svakom trendu. Pošto je trend nježnog roditeljstva od skorije počeo da se praktikuje širom svijeta, a djeca koja su odgajana na ovaj način još uvijek nisu dosegla punoljetstvo, na vremenu ostaje da vidimo koliko je ovaj trend ispravan.